Moje ime je Damir Zukan, dolazim iz Zagreba, rodom iz Dalmacije. U Dalmaciji kaže da sam se udao u Zagrebu, a ovdje kažu da sam Trpenic. Tako da sam sad na ničijoj zemlji. Više godina nacionalni koordinator katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetom, voditelj jedne zajednice Vatra Božje ljubavi, služim već sa Gospodinom preko 20 godina i nekako, ako bi neki sažetak da i napravio, to je to. Oženjen, muž jedne žene, grešnik koji se kaje i evo, otprilike to je za uvod to zašto ova tema, da proročki darovi, ono što sam htio prije svega donijeti svima vama je moje iskustvo. Dugo godina istražujem i služim i kad sam bio taj nacionalni koordinator, moji proročki darovi su patili. Zato što sam više bio posvećen pastoralnoj djelatnosti, a ne proročkoj dimenziji. I to je ono što ja kao voditelj ili taj koordinator osjećao sam da u tom vremenu mora biti to, a u biti ono srce je gorilo za nešto drugo. I taj poziv, u pozivu, kako ga ja zovem, sam ja odradio i 2023. godine predao novoj ekipi, novoj staroj ekipi, mlađima, da ulaze u taj pastoral katoličke karizmatske obnove. Dar proroštva, dar spoznaja, proročki darovi. Rekli bi oni koji ulaze u ovu priču da je ovo jako opasna tema. Znači, govoriti o proroštvu u crkvi i među ljudima koji nemaju iskustva izaziva odmah jedan otpor. I to je iskustvo koje osobno imam. A s druge strane, kad gledamo povijest proroka u Starom Zavjetu, jako je zanimljivo da taj prorok u Starom Zavjetu, kad čitamo što je on radio, na kraju mu uvijek visila glava. Dođe kralju, reče kralju, to nije dobro, cap, ode glava. I onda sad, kad mi donesemo ovo vrijeme, kada netko izgovori proroštvo nadahnuto Duhom Božjim nekome, stvarno može uzdrmati temelje života. I ti možeš platiti cijenu zbog toga. Tako da u životu sam imao više puta iskustva gdje sam gubio i prijatelje. Zato što Bog kad je stavio nešto i podijeliš sa nekim, to se nekom ne sviđa. Zašto? Nema kompromisa sa Božjom riječju. Božja riječ je jasna, direktna i ta riječ je spremna promijeniti naše živote i promijeniti sve ono što mi nosimo u srcu. A Bog nas želi prije svega slobodno. I kad gledamo tu proročku službu, kad gledamo te proročke darove, to je manje bitno kod Boga, jer to je njegovo, nego ono što si ti. Prije svega On tebe gleda kao osobu za kojom čezne. Znači osobu koju čezne, on te gleda osobu. I on želi identitet tvoj, znači da si ti sin ili kćer njegova, ti pokaza da je to temelj tvog života u odnosu sa njim. A ne darovi, ne karizme. Karizme su samo sredstva. Nažalost, mi u okruženju u kojem živimo, mi se sa karizmom identificiramo i mislimo, ja sam, navodnik je karizma proroštva, zato što prorokuje. Ne, ti si sin, ti si kćer Božja prije svega. I to je temelj na kojem se gradi cijeli taj sustav karizmi, jer su karizme darovi koji služe drugima, ne tebi. Opasno je kad ja idem prorokova sam sebi. Zašto? Pa ja znam kako ja dišem. Ja mogu, osjetiti jednu radost i ga, joj, ljubljeni moj, ja te šaljem tamo i tamo gdje ja želim ići.
ne radi. Zato nam treba zajedništvo, da u tom zajedništvu čujemo brata i sestru kako je nadahnut Duhom Svetim i progovarati u životu. Ja želim danas govoriti o toj karizmi, proročkim darovima, proroštva i spoznaje, kao nešto što je normalno, ne tabu tema. Nažalost, zbog okolnosti života u povijesti crkve, ti darovi su stavljeni pod jednu veliko povećalo. I onda gledaju, vidiš ovom grešnik, kako on može sad moliti, prorokovati, kako on može ovako, onako, šta njega Bog izabrao, mene nije, i počne to ludilo u glavi. Ali biti je jednostavno. Dar proroštva, karizma proroštva, karizma dara spoznaje je Božji dar, ne tvoj. Ulazimo u probleme kada, taj dar svojatamo. Ja sam prorokovao za ovoga i ostvarilo se. Ja sam dobio spoznaju koja je oslobodila i pozdravila. Wow, što sam ja važan. Mene, zovite mene, ja sam taj. To je kada mi s Božju slavu prisvajamo za našu slavu. To je opasnost. A Bog želi skroz neke druge stvari raditi. On želi u narodu, Božjem narodu, da postoji kultura života u duhu, nadahnut duhu, života proročkoga, kultura korištenja darova Duha Svetoga. To on želi. On želi te darove oživjeti u crkvi. Jer bez Duha Svetoga crkva je mrtva. Bez Duha Svetoga tvoj život je mrtav. Duhovni život. Mi smo ovisni o Duhu Svetoga. Od prvog udisara mi smo ovisni o Duhu Svetoga. I ako tako razmišljamo i shvaćamo što se događa, mi ulazimo u to nadahnuće Božje za življenje. Sa Bogom od 0 do 24, svakodnevnica, u pomazanju Duha Svetoga. Ono što obično kada imamo takve teme, proroštva, spoznaje, karizme, uvijek svi traže neke, jesmo mi katolici, jesmo mi crkveni, imali nešto to u dokumentima katoličke crkve, je li biskup, pape govore o tome? Naravno da govore. Naravno da kroz povijest crkve postoje puno tih dokumenata koji govore o ovim stvarima. Na jedan način kako narod Božji može shvatiti. Kroz povijest crkve, mnogi duhovni velikani, kad kažem duhovni velikani, to su sveci i svetice, su bili otvoreni karizmi proroštva i dobivali su nadahnuća Duha Svetoga što trebaju učiniti. Jedan sveti Franjo, moj svetac, obratio sam se na njegov datum i dosta ga i štujem i proučavam i vidim. On je dobio jednu riječ od Gospodina. Franjo, idi popravi moju crkvu. Konkretna riječ, proročka riječ. I šta Franjo radi? Uzima čekić i ide lupa crkvicu u Asizu. Bila je narušena, ide malo krov, popraviti, ide novo, jer je poslušao tu riječ, proročku riječ. I onda je shvatio, dok je radio na toj crkvi, da ga Bog poziva da se popravi crkva u svijetu. Jedan čovjek koji je zaludio u pozitivnom smislu, zato što je bio otvoren nadahnućima Duha, preobrazio je cijeli svijet, poput Isusa Krista. Za Franju kažu da je drugi Krist. Toliko se suobličio s Kristom da je živio poput njega. I iz života njegova, to kad vidite kako Bog djeluje, nama daje nadu da Bog može tebe iskoristiti ili poslati da ostvari svoje planove. Tamo gdje ti jesi, ovdje u ovom vašem mjestu, vašoj župi ili šire, Bog može tebe upotrijebiti za velike Božje stvari. Ako je Franjo uzeo, može i tebe. Može svako. Tako imamo velikana. Sveta Tereza Avilska obnovila red cijeli. Zašto? Zato što je bila otvorena Duhu Svetome i
čeznula da se sjedini sa njime. I to, znači, ta čežnja za sjedinjenjem je dogodila do reforme, do procvata. Sveti Ivan od Križa, Sveti Ignacije, toliko svetaca je bilo otvoreno tom proročkom duhu za to vrijeme gdje su živjeli i koristili te riječi i darove za ono što dolazi i stvarali po toj riječi neke nove čudesne priče u životima. Ono što, kad gledamo u povijesti proroštva, na bilo koji način su blaga crkve. Znači, blago crkve. To je prekrasno koliko to proroštvo donosi bogatstvo u život crkve. I tu imamo razne riječi koje su vezane za te proročke darove. Proroštvo, prorokovanje, proročka služba, proročki poziv. Sve, u svima je temelj Duh Sveti, poziv Božji. Da iskoračiš iz one svoje sigurnosti u ona područja tamo gdje te Bog šalje. Poput Abrahama. Izađi iz svoje zemlje u zemlju koju ću ti pokazati i tamo ću te blagosloviti. Tamo ćeš donijeti mene. I toliko puta mi imamo ovo našu zemlju sigurnosti i ne puštamo i ne idemo tamo gdje nas Bog poziva, barem u duhu. A Bog želi čudesne stvari raditi u našem životu. Čudesne stvari. Neki dokumenti koji bi samo onako ne bi davao toliko naglasak, jer ti dokumenti su crkveni dokumenti, drugi Vatikanski koncil, Lumen Gentium. Znači, brojevi koji su važni za proročku dimenziju života. Broj 2, broj 12, broj 35 govori upravo o ovim stvarima. I tu kad gledamo, oni prvo stavljaju to, ti si dijete Bože. Kad si postao dijete Bože? Na krštenju. Znači, po sakramentu krštenja si postao dijete Bože. I kaže taj dokument, znači, opisuje svojstva koja pripadaju čitavoj crkvi kao narodu Božjem. Znači, ti si crkva, ti si narod Božji. Znači, o tebi se govori, ne o nekoj općenitoj crkvi, nekom velikom narodu, nego ti, osoba, ti si crkva. I kaže, ovo pripada tebi. Ovo tebi pripada, šta ću sad ne govoriti. 3 službe iskrštenja. Vjerujem da ste imali nagovor o tome i da ste pričali, slušali o tome. Znači, 3 službe iskrštenja koja izvire za sve nas. To tebi pripada. To je svećenička služba, proročka služba, kraljeva služba. 3 službe koje su nam darovane. Samo mi trebamo koristiti. Ono što je ja tu u tom dokumentu broj 12 kaže udio u proročkoj Kristovoj službi znači širi svuda živo svjedočanstvo o njemu. To je proročka služba. Mi smo pozvani biti svjedoci, svjedočiti što je Isus Krist učinio u našem životu. Onda kaže dalje, osobito živom životom vjere i ljubavi, prinoseći Bogu žrtve hvale, plod usta koja ispovjedaju ime njegovo. To u dokumentu stoji. Znači, pozvan si svjedočiti, pozvan si navještati silna njegova djela, donositi ljubav i istinu u vjeri. U vjeri, važna je vjera. Kaže isto dalje kad gledamo broj 35, LG, nije mobitel, nego LG. Mi teolozi znamo se zezati, LG 35. Koji je to model mobitela? Kaže tu poglavlje o laicima. Znači, govori o nama, laicima. Kaže, Krist, veliki prorok, koji je svjedočanstvom života snagom riječi proglasio očevo kraljevstvo. Snaga riječi, to vam je proroštvo, snaga riječi, Božja riječ. Dakle, ispunja svoju proročku službu sve do punog očitovanja svoje slave. I to se događa ne samo po hijerarhiji crkve, nego i po laicima koje zato čini svojim svjedocima, poučava ih riječu da sila evanđelja svijetli u svakodnevnici.
To je u dokumentu, prvom u drugom Vatikanskom. Od nedavno, znači prije možda par godina, ja mislim da je 20. ili 21. Hrvatska biskupska konferencija donosi dokument o karizmatskoj obnovi, gdje u 5. poglavlju toga dokumenta govori o pojmovima koji su važni za crkvu i u odnosu karizmatske obnove. Šta to karizmatska obnova donosi u crkvu? Među tim pojmovima, osim krštenja u Duhu Svetom, izlijevanja Duha Svetoga, govori i o daru proroštva, govori i o spoznaju. Zašto? Zato što želi približiti narodu Božjemu što se to događa u toj karizmatskoj obnovi. Ovo nije monopol. Znači, da karizmatska obnova ima monopol na karizmu. To nema veze. Karizme su potrebe svima. I Marijinoj legiji, i Šenstatu, i ne znam kojim svim crkvenim pojavima. Svima su potrebne karizme. Da ono što rade i služe mogu biti nadahnuti Duhom Svetim, mogu to činiti, služiti, donositi živog Boga. Nije to za karizmatike, nije to za karizmatsku obnovu samo. Idemo na Sveto pismo. Sveti Pavao. Znači, on je onaj koji govori konkretno o daru proroštva. To stoji u Svetom pismu. I kad gledamo kroz Sveto pismo, ima tu dosta tih elemenata koji su nama važni, koji otkrivaju tu proročku dimenziju. Ali Pavao je taj koji govori i poziva tadašnje vjernike prve crkve da budu pouzdani svjedoci, i to svojom vjerom, riječima i vjerima. I on govori o karizmi proroštva, da je to dar milosti za cijelu crkvu. Znači, crkva je mrtva bez proroštva, a toliko bježi od proroštva kao crkva. A proroštvo donosi promjenu, donosi život, donosi neke nove stvari. Kaže, Sveti Pavao govori da svi kršćani mogu željeti dar proroštva i imati ga. 1. Korinčanima 14. Vruće čeznite za darove, ali najviše za prorokovanje. To je riječ iz Svetog pisma s Korinčanima. Znači, vraćam se na Stari Zavet, čuvena rečenica koju je Mojsije izrekao kad su mu rekli tamo neka dva prorokuju, a on govori o kad bi cijeli narod bio prorok. Kad bi svi prorokovali. To je ono prekrasno. Naravno da svi ne prorokuju, ali težnja, znači da može, znači mogu svi prorokovati. Ima u knjigi Brojeva, kaže kako djeluje, opisuje, to bi mi tako trebali razmišljati, promatrati, usvajati, primati u srce. Kaže u knjigi Brojeva 11. poglavlje, kaže kad duh počine na njima počeše prorokovati. I kaže u tom tekstu da su samo tada te starješine prorokovali, nisu poslije. Ali Duh Sveti je sišao na njih i oni su prorokovali. Govorili su ono što su čuli od Boga. I bit proroštva svakoga, bit dara spoznaje da ono što ti Bog daje, to govoriš. Ne da izmišljaš. Ja mislim pa ovako, ne. No ti Bog daje takvu sigurnost i ti izgovaraš. To je proroštvo. Još ćemo govoriti o tome. Poziv proroka. Kad gledate male i velike proroke u Starom Zavjetu, svi su imali nešto da su znali da ih Bog zove da to treba napraviti. Izaija, Jeremija, Ezekijel. Prekrasno. I kaže, netko je od Boga poslan da Božje riječi govore narodu. I ono što je jako važno, što taj proročki poziv uključuje i vezano je za dar proroštva, su dvije dimenzije. Prva dimenzija koja je važna je slušanje riječi Božje. Slušanje. Nažalost,
U ovom vremenu u kojem mi živimo je kriza slušanja. Ne daj Bože da u kući nešto ne gori. Bojimo se tišine, bježimo od tišine. Imate prekrasnu knjigu koju toplo preporuča kardinal Robert Sarah, Snaga tišine. Zašto? Znači u tišini čuješ Božji glas. Druga dimenzija te proročkog poziva što upućuje je, znači, pošto čuješ tu riječ, izvršavaš. Znači, Božja riječ ti dolazi, ne da ti sad učiš, ja Bog mi je govorio, meni je baš lijepo što mi je Bog rekao. Ne. No kaže, idi, reži, nosi. Znači, pozvani smo izvršiti ono što smo čuli od Gospodina ili prenijeti tamo gdje te Bog šalje. Te dvije dimenzije su jako važne u daru proroštva i daru spoznaja. Slušati i izvršiti. Jednostavno, tako? Samo treba osigurati uvjete da čuješ. Znači, uzeti Božju riječ, tišina. Ja volim sam sebi navještati Božju riječ. Ste znali da to možete? Sam sebi. Damire, slušaj, Bog tvoj je ovakav. Govorit ću još o tome. Znači, prorok ne može govoriti šta on misli da treba govoriti. Ljudi, to vam je, nema, ili ti je rekao Bog ili nije ti rekao. Znači, prorok ne može samo sebi govoriti što hoće ili što misli. Joj, baš bi ovdje bilo dobro da u ovoj zajednici imam par riječi sam zapisao, pa ću vam ja sad to već kao proroštvo što trebate činiti. Mislim da vam to dobro došlo. Jao ti ga meni. A možda Bog traži skroz nešto drugo. To je ono što je isto važno. Znači, on navješta samo riječ koju je čuo od Gospodina. Samo riječ. Ali treba stvoriti uvjete da čuješ tu riječ. Prorok treba čekati tu riječ. Tu nam je problem. Ja, koliko sam obilazio zajednica u svom služenju, zajednicama raznim, i bio na susretima i promatrao sam šta se događa, radi, jako malo ima tišine. I ne daj Bože da se stvori neka atmosfera tišine, odmah tamo voditelju stane, daj sviraj nešto. Čekaj, stanje. Bog te doveo u tu situaciju, ovo je lijepo, ostani u tišini. Prebiri što ti je govorio. Prebiri. Ja sam se sjetio jednog proroštva od prije par godina i kad je bila tišina, otvorio sam ga ovdje. I čitao sam. I došla mi riječ koja me jako pogodila. Zato što je to staro i vidim Bog radi po toj proročkoj riječi što je izgovorena prije par godina. Ali jedna riječ kaže, koju nisam bio svjestan do večeras, znači opet proroštvo je oživjelo u meni i dalo mi jednu snagu, kaže, đavalo će sve činiti u tvom životu da ono na što te Bog poziva, to ne učiniš. Davat će ti kvalitetne stvari, moćeš gledat razne nagovore, možeš slušati ovoga, onoga, sve Božje stvari, a ti se udaljuješ od izvora, od onog poziva kao netko trebaš ići. To me pogodilo opet. Prvi put kad sam čuo to prošlo uči, nisam bio svjestan te riječi. A sad vidim, ja hoću prebivati u tišinu, a đavo sve radi da ja ne idem u tišinu. Jer znam, kad ja učem u tišinu, onda će on straditi. Onda je drugčija dimenzija, da čuješ Boga. Onda Bog čini stvari u tvom životu. Ljudi, poziv svima nama. Mi moramo moliti da Bog pošalje riječ nama. Da Bog pošalje proročku riječ nama. Mi to uopće ne molimo. Ne znam, evo, napravite sami odgovor na ovo pitanje u sebi. Jesi li molio da ti Bog pošalje proročku riječ? I čekao. Pa evo, Gospodine, imam 20 sekundi da mi progovoriš 18, 19, a ništa drugi puta je Bog. Koliko puta mi tu u tom čekanju izgubimo pomazanu proročku riječ. Bog želi govoriti. Bože, pomozi nam koliko toga ima.
Kaže, u Svetom pismu govore na više mjesta o lažnim prorocima. Temeljno svojstvo lažnog proroka, što kaže Sveto pismo, je da su prorokovali, a nisu bili pozvani od Gospodina, niti su čuli riječi. To je jako teška riječ. Kaže, dar proroštva može biti isprazan. Ako je uopće to dar. Znate, knjiga Propovjednika sve je isprazna. I dar proroštva je isprazan. Znate kada je isprazan? Ako nema osobnog susreta s Bogom, šta ti prenosiš? Osobni odnos s Bogom, s Božjom riječi, molitva. Ako toga nema u životu, koje ti riječi prenosiš? Meni je Bog dao viđenje, pa jesi imao molitvu? Ne. Pa kako ti je to viđenje? Vidio sam zmajeve. Vidio sam ima jedan vic, ja sam ga čuo, možda unuk je imao ove tabletice malo posebne i da ga uhvate stavio je u ladicu i baku zabola glava, nađe u ladici ekstazi, uzme i prođe glava i sad dođe unuk, di su tablete, bako? Ma pusti tablete, dođi ovdje u kuhinju, 2 zmaja će oko mene. Nemoj da tako uglasimo u viđenja i svega. Uvijek treba se provjedavati. Znači, lažna viđenja, ovo sigurno Gospodin nešto hoće reći. Znači, lažna viđenja, isprazna gatanja i snove srca lažni proroci prorokuju. Kaže, lažna viđenja, isprazna gatanja, znači, idu na svoj mlin i kaže, snove srca će da ti gatam, kako kaže Cigan. To vam je ista stvar. Isti duh stoji iza toga. To nema veze sa proročkim duhom. Ivan Krstitelj, bi poslan od Boga. Kaže za Ivana Krstitelja, riječ koju on izrekao, on svjedoči. Kaže, on svjedoči. Pitali su ga, si ti prorok? Kaže, nisam. Ljudi, čuvajte se, oni koji samo prozvani, sami sebe prozivaju prorokom. Čuvajte se. Ivan Krstitelj kaže, nisam prorok, a cijela crkva u njemu vidi proroka. Znači, drugi o tome govore, ne, ja sam prorok. I kaže on, svjedoči, onaj koji me posla da krstim vodom, reče mi. Znači, poslao ga idi krstiti na rijeci Jordanu i kaže, reče mi. Znači, na onoga koji silazi, Duh Sveti, on će vas krstiti Duhom Svetim. To je čudesno. I kaže on za sebe, pa ko si ti ako nisi prorok? Šta je Ivan rekao? Ja sam glas koji viče, upusti. To je definicija proroka. Glas Božji koji progovara u pustinjama života. Kad imamo proroštvo tijela, mi dobivamo od tih riječi utjehu, tješenje, ohrabrenje, možda nas Bog malo dovede u red. To je tjelesno. Ali kad prorokuje duhu, to mijenja tvoj život. To mijenja život. Ja osobno, možda 5 proroštava koja sam primio u životu u ovih godina služenja, koji su me drnuli. I znam dan danas ko mi je prorokovao, što mi je prorokovao i što se dogodilo. Zato što je to bilo tako snažno. Da ti je ostalo zapisano u tebi. A ova tjelesna proroštva, ja te sine ljubim, ohrabrujem te, podižem te, guram te, to mi je bilo tada u tom dobu i onda zaboraviš. Zašto? Zato to trebala ti utjeha u tom. Nije to loše, ali ovo proroštvo duha ostaje za cijeli život upisano u tebi. Znači, tu vidimo po Svetom pismu
povezanost, jako veliku povezanost između Duha Svetoga i proroštva. Jer bez Duha Svetoga nema proroštva. Idemo dalje. Ono što bi volio da zapamtite, nije svako proroštvo amen. Dosta puta čujemo ljudi koji prorokuju da kažu amen ili govori Gospodin. To je jako hrabro. Zašto? Prva Solunjanima 5.19 kaže duha ne trnite ili drugim riječima ne gasite. Proroštva ne prezirite, ali sve provjeravajte, dobro zadržite. Znači, razlučivanje proroštva je jako važno. I kada netko dođe i kaže amen na kraju proroštva ili govori Gospodin, kako ćeš ti Gospodina razlučivati? A ovdje kaže sve provjeravajte. Znači, tu treba biti oprezan, ništa drugo. Ne mora znači da Gospodin nije rekao je, ali ti ulaziš u razlučivanje. Kako se osjećam kad čujem tu riječ? Na što me poziva ta riječ? Ma je to dobro ta riječ? Vidiš kako je, to je to. I onda ti možeš reći amen na tu riječ, a ne onaj koji govori. Jer mi smo grešni, mi smo slabi, mi smo u svakakvim dimenzijama duha i mi uzimamo pravo da kažemo govori Gospodin ili kažemo amen. Jedna osoba mi je rekla na ovo što sam govorio, a šta ti pričaš? Šta ti pričaš? Pa u Starom Zavjetu svaki prorok je govorio i rekao amen. Ljudi moji, mi nismo u Starom Zavjetu. Mi smo u Novom Zavjetu. Koji se nadovezuje na Stari. A u Novom Zavjetu on je ovo pravi. To je jasni temelj za rast. Već sam rekao, vruće čeznite za duhovnim darom, posebno za darom proroštva. Ili kako Pavao kaže, želio bi da svi govorite u jezicima, a još više da prorokujete. Znači, molite u jezicima, nadahnuta Duhom Svetim. Svi govorite, ali svi prorokujte. To je poziv Pavla, to je poziv Bože riječi. Koja je uloga proroštva u zajednici? Ovako u zajedništvu, u crkvi, u traženju, u sluškivanju. Broj 1. Izgrađuje proroštvo, izgrađuje. Znači, ti čuješ riječ i živiš po toj riječi i stvara se nešto novo. Drugo, opominje. Pa da živiš neuredno. Samo pazite kada prorokujete grijehe. Toliko puta možeš upast u problem osude. Znači, ti prorokuješ nešto što vidiš da nije dobro, ali možete zahvatiti taj grijeh i onda upadneš u osudu. Onda to više nije blagoslov. Lako je Svetom Pavlu Piju. On vidi grijehe i govori, učinio si ovo, trebaš ovo ispovediti, trebaš ovo. A srce mu puno milosrđa i ljubavi za toga. A ako nemamo srce koje ljubi, koje je milosrdno, možemo upasti da prorokujemo to loše što nije dobro kod nekoga u osudu. Jedno samo svjedočanstvo. Ja sam imao takvu situaciju. Ne bojim se o tome pričati. Gospodin ti je stavio osobu, došla ti je slika šta je ta osoba napravila. Ništa strašno. I ti si to osobi rekao. I osoba je to primila, doživjela je bolno obrezanje srca, otišla je kući, radila na tome i borila se, ali sve ono što sam ja u spoznanju dobio u toj osobi, počeo sam ja imati problem s tim. Počeo sam ja to isto raditi. I da shvatiš da si negdje propustan. Ulaziš u pokajanje, kaješ se i daješ Gospodinu da te liječi, ali da ti da spoznaju, to nije dobro namjera. Nisi ti sudac, nego je Bog sudac. A ti si onaj koji služi i donosi ono što Bog hoće. Znači, izgrađuje, opominje, tješi. Ovo što sam govorio, očeva ljubav. Koliko smo mi u problemima,
zato što ne možemo percipirati uopće ovu ljubav. I kada se poznajemo ovu ljubav, mi se raspravimo. Ali to nam daje slobodu. Mi ozdravljamo u tom daru. Kaže u Rimljanima 12:6, neka prorokuje netko u omjeru sa vjerom. Ne možeš bez vjere prorokovati. Ne možeš bez vjere uopće nikome prenijeti. Neka govore dvojica ili trojica, ostali neka prosuđuju. Znači, neko govori proroštvo, vi slušate. Proroka ili proroštvo potvrđuje zajednica, ne ti. To je jako važno znati. Zašto? Zato kad neko kaže neku nadahnutu riječ, ti kažeš, pa čovječe, ovaj je govorio po Božjem. Ovo mene dira, potiče, mijenja, oslobađa, ozdravlja. Ti znaš da je Bog na djelu. Zato zajednica prosuđuje tu riječ koju sluša. Kaže u knjizi Otkrivenja na početku, drugo i treće poglavlje, znači govori se o onim 7 crkava i Bog daje proroštvo svakoj crkvi. I kaže u toj riječi, kaže čujte što Duh poručuje crkvama. Znači što Duh poručuje? Znači mi ulazimo u usluškivanje Duha. Ili kaže na drugom mjestu, ovu riječ ja ne bih volio čuti nikako u životu od Gospodina. Nikako. Kaže, u tvoje ime smo prorokovali. Čuda radili, ozdravljali, oslobađali. A on kaže, ne poznajem te. Zašto? Da nemaš osobnog odnosa s njime. Ne poznaješ ko je taj Isus Krist, a u njegovo ime činiš takve stvari. I on neće zanijekati svoj dar koji daje bilo kome, pa će te pitati gdje je tvoje srce. Jesi ti sa mnom? Postoji još jedan dokument koji je zanimljiv, zove se Didahe. To je prva stoljeća crkve gdje govori da svaki prorok koji uči istinu, a ne živi po tome što uči, je lažni prorok. Pa će vam ovdje mogu prodavati, ali vi nemate pojma ko sam ja. Ne znam, vi vjerujete, evo, znači, pozvan sam, pa valjda je ono ok. A ja mogu sad ono izmišljati šta god hoću. Ali ja imam odgovornost pred Bogom. Kaže, svaki prorok koji uči istinu, a ne živi po tome što uči, ili drugim rečima, ako ti govoriš istinu, a ne živiš po ti rečima, ti su problemi. Ja ne bih kazao da se ja sam prozivam prorok, ali tu je. Ima još jedan pastir Hermina, isto dokument iz tog prve crkve, koji govori o životu proroka. Važno je kako živi osoba koja sluša Boga. Važno je. Ja ovdje mogu prorokovat, a doma radit probleme ženi, djeci, kome Bog. Ja ovdje u ime Božje molim ovo ono, a van izađem i onda nogom, šta radiš? Znači, važno je kako živiš. Ono što je skriveno u tvome domu, što ovdje nas oko 70-ak ne zna. To je važno da bi imao karakteristiku Božju. Mi osobno ništa ne možemo znati, osim ako nam Bog to ne objavi. Ništa. I to je ta milost, da ti Bog objavljuje što god hoće i kako hoće. Ono što mi trebamo, prije svega, napraviti mjesto u svome srcu za novu riječ. Nova riječ. Ako nema mjesta u mom srcu za novu riječ, šta će mi Bog dati? Samo ću se gomilat, da ništa od toga. Ako treba mjesto za njegovu riječ, jer on želi utisnuti svoju riječ u tvoj život. On želi tebi progovoriti, a to je stanje vjere koja iščekuje. Ja iščekujem šta će Bog večeras napraviti sa svima vama. To je moja želja. Da vi dobijete jednu novu dimenziju o daru proroštva i spoznaje, da dobijete i da se oduševite, a prije svoga da spoznate da to je Bogu moguće u vašem životu,
da možete čuti njegovu riječ, da možete živjeti, da možete donositi Boga tamo gdje vas on šalje u vaše obitelji, poslove, škole, gdje god. To je ono vjera koja iščekuje. Zašto je Bog uzvisio dar proroštva na tako veliko mjesto? Ja stvarno ne znam. Ali znam da proroci imaju jako veliku moć. Kad gledamo Stari Zavjet, prorok kaže, kralj dršće. Znači, tu je važnost. Kralj se klanja proroku. Jer prorok sluša i govori Božje riječi. Elizej je imao situaciju sa kraljem i to je meni bilo baš zanimljivo. A to je da kralj govori, znači, što se događa, idemo u rat. Elizej kaže, nemoj tamo ići, napravit će ti zamku i propašćeš. I kralj sluša tu riječ i spašava svoj narod. Znači, taj isti duh koji je objavio Elizeju opasnost za kralja i izgovorio kralju je u tebi. Isti je duh sveti koji je Isusa uskrisio i u tebi. Isti duh sveti, nema 5 različitih duha svetoga. Za tebe poseban, za Isusa. Isti duh sveti. I Bog želi po tom duhu to činiti i raditi. Kad gledamo tko je Isus Krist, vi ćete reći spasitelj, otkupitelj, on je dao život za mene, on je kralj kraljeva, znate one litanije sve. Ste ikad razmišljali da je Isus Krist prorok? Mi gledamo ovu dimenziju, on je ovakav, onakav, kao prorok rijetko ko razmišlja o Isusu Kristu. A on ti je model za sve što činiš. Tako da, evo, molimo za izljevanje proročkih darova i proroštva. Jer ti čezniš za tim proroštvom? Jer moliš Gospodina da ti progovori o tom daru? Znači, tu imamo jako važnu i ključnu stvar kod te Božje riječi i proroštva, a to je poslušnost. Jesi li poslušan Božje riječi? Bio jedan slučaj molitve za jednu osobu koja je imala problema sa zlim duhovima. I govorilo se o pomazanju Duha Svetoga i ta osoba imala reakciju. I molili su ljudi oko nje, da Bog donese mir, da se smiri, da ono. Dok se nije jedna osoba ostala, došla do te osobe, stala ovako, gleda u oči, umukni i ova protres i mir. Onda kad razmišljaš zašto je ta osoba to napravila i zašto je to se očitovalo, zato što je ona imala pomazanje za to. Imala riječ, idi i to kaži i bit će mir. To je vjera. Ali ako ja nemam, onda ću tamo izvoliti, daj Bože, molim te prestani više. Molim te, ajde ti otiđi od nje i da se to smiri. Ova osoba je došla, je sad rekla mukni i kako ono kaže, iziđe i dođe. Najvažnije kod proroka i tih proroštava i svega je zajedništvo s Bogom, život u Bogu. Pa vidite pri kraju kako mi primamo to proroštvo, kako primamo taj dar spoznaje, da malo prakse stavimo. Znači, mislim da to primanje proroštva je ključ koji otvara naše živote za novu razinu. Novu razinu. Prvo, ne znam je li znate, oni koji imaju iskustva da neko moli i prorokuje nad nekim, jedan dobar savjet meni je pomogao, a to je nemojte dopustiti ljudima da vam prorokuju, a ne znate ništa o njima. Zašto? Izgovorena je riječ. Zato je važno znati ko prorokuje, ko je ta osoba.
Znači ja mogu doći, ne znam, na neki seminar, 2000 ljudi i lik, prorokuje. A on se bavi usput, ne znam, još nečim okultnim. Vi imate problema za to. Znači, trebate znati. Onda isto je važno kakav je karakter te osobe. Znači, ako osoba bahata ide ti prorokovati, imaš problem. Ili, važno je ko je to i kako živi. Jer neko pun oholosti. Ja prorokujem. Znači, najbolje mi je kad dođeš ovako i onda čuješ među ljudima Valjen Isus i Marija. A reci Damire, a koji ti dar imaš? Ona se voli zezati. Recite koji vam treba. To su stvari koje treba paziti na to. Znači, temelj proroštva je onako kako vas Bog gleda. Božje srce, puno ljubavi za vas. Kako te Bog gleda? Jesi ikad razmišljao kako te Bog gleda? To je temelj za proroštvo. Da kad ti dođe riječ, da ne znaš šta se događa, da se sve trese, ali ako ti znaš da te Bog gleda ljubavlju, to ćeš moći podnijeti. To su neke stvari koje volim dijeliti. Bog je u budućnosti, zapamtite. I zna šta će biti u tebe. Đavo nije u budućnosti. Đavo ne zna šta će biti s ovim. On može pretpostavljati, ali ne zna. Zato što je đavo u ovom vremenu, ne u budućnosti. A Bog vidi cijeli tvoj život. Vjera dolazi po slušanju. Znači, riječi pomazane Duhom Svetim će imati snagu u tvom životu do one razine tvoje vjere. Znači, do one razine tvoje vjere toliko će proroštvo imati snagu. Ako vjeruješ ovako ili jednu rečenicu od 5 u proroštvu, to je tvoja dimenzija. Ništa više, ništa manje. Mi živimo u vremenu koje je jako zanimljivo. Neka analiza ovog vremena je da 80% ljudi imaju sumnje, a 20% vjere. Koji je uvjeran. Mi imamo vjere da tu vjeru koju mi živimo i svjedočimo donesemo tamo gdje su oni. To je snaga. Kad razlučite da je proroštvo autentično za vas, a to razlučivanje da vam govori konkretno, snažno, jako, morate ga izgovarati na glas. Sebi ga morate izgovarati. Ponavljati koliko god puta. Zašto? Zato što Bog želi da ta riječ živi u vama. Moramo zakoračiti u taj svijet riječi koje je on izrekao. To je nešto prekrasno. Dar spoznaje. Razlika između dara proroštva i dara spoznaje, što je spoznaje konkretno u tom trenutku. Proročko konkretno. Znači, neko ti daje, ne znam, sad molim ovdje, Bog kaže, vidim jednu sliku čamca na jezera i kako se taj čamac prevrnuo. I osoba čuje to i kaže, to sam ja. To je konkretno. Spoznaja koja otkriva. A proroštvo je u nastajanju. Sjeme je posijano i onda raste. Proroštvo, neka proroštva što su izgovorena prije 15-20 godina za mene su sad tek nedavno su ostvarene. Ja sam govorio, lažno proroštvo, to Bog ne govori meni. Ali se dogodilo sa vremenom. Zašto? Zato što Bog zna kad je pomina vremena za to. Ono što je važno
Proroštvo nije neko nadahnuće. Kad mi kažemo proroštvo je nadahnuće, mi ga stavljamo u neke okvire. Proroštvo je nadnaravno. Zašto? Zato što Bog progovara direktno tebi i mijenja život. A nadahnuća su ja sam nadahnut da ću poslije ovog susreta ići u krevet jer mi treba. A naravno kad mi Bog kaže, slušaj Damir, dosta si se glupirao, aj kući. To su vam dimenzije drugačije. Ako vodiš zajednicu, ako vodiš službu slavljenja, ako vodiš zagovornu službu, tebi je isto potrebno proročki duh, proročko pomazanje. Jer kako će, ne znam, zajednica ići u slavljenju ako nema proročkog duha od onoga koji vodi? To je važno. Za sve službe, za sve što radiš, treba ti pomazanje Duha Svetoga. Sutra vi žene imate poseban dan. Nije dan žena, nego je kući smo, svi smo na okupu. Šta ću kuhat? I onda Duh Sveti kaže, napravi, neću ništa govoriti. Već će vam gospodin pekničku patku. Ali to je ono što Bog želi da konkretno to koristiš u životu. I to je, ako nema tog proročkog duha, slab si voditelj, slab si voditelj te službe, slab si evangelizator. Gleda se na sat, znači duše vrijeme. Slada završava. Za ono što Bog daje, pa to je dar proroštva, dar spoznaje, treba imati jedan stav straha poštovanja. Znači, ja sam svjestan da mi to Bog daje. A straha poštovanja ne da se ja bojim Boga, nego da to što mi On dao na ispravan način koristi. Da se on proslavlja. I ako takav stav imamo, onda mi rastemo u toj karizmi. Zašto? Zato što gledamo Boga i non-stop smo ovisni o njemu i to proroštvo te mijenja. To proroštvo čini stvara nove stvari. To su nam stvari koje evo, ja se nadam da sam donio nešto konkretnije o proroštvu i da se ne bojite. Ne bojite se stati pred Boga i tražiti, Bože, molim te, progovori u mom srcu. Ali zato treba imaš stav slušanja i kad ti kaže to učiniti. Kaže, evo, iz ovog proroštva što me ovdje dotako, završam kroz svoje svjedočanstvo, kaže, baš ova riječ, tvoji proročki darovi su patili jer si se previše morao posvetiti pastoralnom radu. A Bog čeka da se taj proročki duh u tebi podigne. To je prije manje 2 godine rečeno. Kaže, ovu rečenicu želim podijeliti, ne da se hvali, nego u istinu. Kad se makao sa mjesta tog pastorala, ova dimenzija je samo otišla. Više vremena za Boga, više molitve, više ljubavi prema riječi, smatranju, osluškivanju. I kaže, ovaj čovjek će govoriti ljudima Božje stvari i ljudi će biti rođeni u novi poziv. Koja snaga? Ali kažeš, moraš puštati ono što te odlači od te službe. Brate, sestra, ti si pozvan na tu dimenziju novu. Da se otvaraš ljepoti Božjoj. Bog čeka tebe. Čeka da te podigne na novi nivo. Da prorokuješ, da slaviš Gospodina,
da čuješ njegovu riječ, njegov glas, da živiš to iz dana u dan. Ti možeš to i Bog čeka tebe. I ova zajednica ovdje je zajednica koju je Bog okupio. Ako je Bog okupio ovu zajednicu, onda ima plan za vas. A na vama je da otkrivate taj plan i da gledate ljepotu šta on radi. Kad sam prvi put čuo za ovu zajednicu, ovdje je bilo koliko 10 ljudi, tako. Gledajte sada. Bog će otvarati što god treba, kapacitete vaše ako ste spremni. Bog šalje ovčice ako postoji pripremljen tor. To je lijepa pastirska slika. Mi mu trebamo pripremiti to gdje ovčice mogu doći. Ja vjerujem da duhovna bomba Duha Svetoga još treba eksplodirati ovdje. A ne da bude pojedine eksplozije, nego da sve. Hvala vam na pozornosti, Bog vas blagoslovio i čuvajte se.